Moodle također podržava opciju povezivanja korisnika u grupe, odnosno grupacije. Grupe ili grupacije mogu biti primjerice ili razredi kojima predajete ili skupine učenika unutar razreda koji će zajedno obavljati neki zadatak. Da bi pridijelio učeniku neku grupu, najprije moram kreirati samu grupu, a to radim tako da u izborniku sa lijeve strane pod stavkom korisnici odaberem opciju grupe, te na novo otvorenom ekranu odaberem opciju stvori grupu. Na ovom sučelju moram unijeti naziv grupe, primjerice grupa 1. Mogu dodatno unijeti i opis grupe i neke dodatne opcije koje nisu nužne, pa ću samo pohraniti promjene. I to je to. Dobio sam svoju grupu 1. Dodatno, Moodle omogućava kreiranje grupacija. Grupacije su jednostavno viša kategorija od grupa, odnosno grupacije može sadržavati nekoliko grupa. Za početak ću stoga isto napraviti jednu grupaciju. Klikom na karticu grupacije, otvara mi se novo sučelje, odabirem opciju stvori grupaciju, neka to bude prva grupacija, mogu ju dodijeliti i nekakav identifikacijski broj i opis i jednostavno pohraniti provjere. Jednom kad sam definirao grupaciju, mogu ju pridijeliti neke grupe, a to ću napraviti klikom na ovu posljednju ikonicu u polju uredi. I sada mogu između grupa koje sam prethodno definirao, u ovom slučaju samo jednu, odabrati one koje ću dodati u trenutnu grupaciju. Znači grupu 1 dodat ću prvu grupaciju. I to je to. Znači kreirao sam grupaciju, kreirao sam grupu, a da bi dodijelio nekog korisnika grupi, odnosno grupaciji, vraćam se na popis upisanih korisnika. Pronalazim na listi korisnika kojeg bi želio dodijeliti neku grupu ili grupaciju. Odabiram ovu tipku u stupcu grupe uz željenog korisnika. Te sada mogu dodijeliti korisnika u grupu. Trenutno je na raspolaganju samo grupa 1, budući da sam samo jednu grupu stvorio. Odabiram pohrani promjene. I promjene odmah vidim na ovom popisu korisnika registriranih u kolegiju. Znači, korisnik kojeg sam za njeg dodao, dodijelio sam ulogu student, koju također ovdje mogu promijeniti, i dodijelio sam ga u grupu 1, što također ovdje mogu po potrebi promijeniti.